U ocu se skupljaju fotografije s jezera gdje smo sretni. Tamo imam pet godina i gola stojim na drvenom pontonu. Moj otac je rukama uhvatio zmiju, izvadio je iz jezera i zatukao lopatom. Potom ju je objesio na stablo. Smješimo se. Moja sitna baka je zadigla haljinu iznad koljena i porinula noge u jezero. Nakon mene neće ostati puno fotografija, ali kad ti, sine, odeš svijet će biti zakrcan fotografijama mrtvih ljudi. Otac je prije puno putovao i čitao knjige. Mogao se posvađati s bilo kim. Sad mu pak treba više sna. Po noći puši i često mu je hladno. Šalje u materinu vrelo ulje koje prska i stave, perilicu koje vrata padaju, psa koji mu kompulzivno liže ruke. Ponekad, u polutišini svoga stana, šalje u materinu službenike, političare i one koji kažu da stalno govore istinu. One koje misle, ali mu ne kažu, da je dosadio već i Bogu i vragu. Ali on se više ne namjerava svađati. Samo gleda zamučeno. Otac je sav u svom tamnom licu. U dubokim utorima oko očiju kao da krije sol. Zamišljam kako licu prinosi tanjur s juhom, zatvara oči, a s lica mu snježi sol. U ocu se skupljaju fotografije s otoka na koji smo nekad odlazili svako ljeto. Ponekad bi nas tamo posjetile životinje koje bi preplivale more. Izbezumljeni turisti dočekivali bi ih na plažama, pružali svoje mirišljave ruke. Toliko plivanje iscrpi svaku životinju. Kad stignu, uvijek malo odspavaju na suncu. Nedavno su srne na otoku pile more. Sve je vibriralo, isparavalo svoje milimetre i padalo u plavetnilo. Tri dana za redom dolazile su jedna za drugom velike i male pile more i nestajale. Djeca su plakala, došla je i oseka. Pjevalo se i plesalo na trgovima, neki su igrali karte i pili sve što bi im netko stavio pod nos. Mi to nismo vidjeli." Ali vidjeli smo onaj veliki putnički brod, najavili su njegov dolazak. Nekoliko stotina prozračno odjevenih ljudi sišlo je s njega, a naši sugrađani su potrčali. Gotovo zaplivali. Dodirnuli provu veću od našeg malog sisatog grada. U ocu se skuplja voda. Mnoge i očni kapci mu otiču. Jezero više ne posjećujemo, ono je sad daleko, i posjeduju ga ljudi koji su tamo sagradili kuće za odmor, ljudi koje ne poznajemo. I otok nam je dalek. Tamošnja rodbina je tako htjela. Nemamo svoju kuću za odmor, ni na jezeru, ni na moru. Naše kuće za odmor su ove u kojima buljimo do kasno u noću visoke stropove. Ove koje nas umaraju. Otac iz svojih usta izvlači dugačku dlaku i sjeda u svoju plišanu fotelju. Buduća praznina te fotelje je moja. Dok gleda u televizor, ja gledam u njegove sklopljene oči, okružene cvijećem, mnoštvo pobacanih latica leži mu na licu, vratu i prsima, u odjelu je odvjenčanja, leži i svi oko njega su tihi i pristojni. Propuga ne dotiče mazim njegovo gumeno lice koje će se pretvoriti u kašu u obrok. Mrtva mi je kosa, kaže. Šišam ga mašinicom, kosa pada na teraco. Na prozoru nema zavijese, ali ni dnevnog svjetla. Škura je zatvorena. Otac sjedi sita na stolici kao mali gavran, miriše na zapršku. Pazim da ga ne ošišam prekratko, da ne nestane jer ima malu glavu kao i ja. Nitko nema tako male glave, drugi nam se uvijek zbog toga osmijehuju, vjeruju da smo dobri ljudi. Mrtva je bila, kaže. Je, odgovaram dok metem te raco, a svileno crno ništavilo pada s njegovih ramena. Bili volio živjeti u svjetlijem stanu? Pitam. Ne, jer ga nikad ne bih napuštao, odgovaram. Kad ga zovem, pitam otiču li mu noge. Ne kažem da bi mogli otići na groblje. Što ćemo tamo? Nad mojom majkom, nad bijelim šljunkom. Na groblju, ono što je ostalo od naših ljudi, ne leži jedno uz drugo. Bakino leži na zapadu, u zidu na drugom katu. Prabakino i pradjedovo su smjestili u masovnu kosturnicu usred svega. Tete su istočno, jedna pokre špine s hladnom vodom, druga pokraj umrlo knjigovođe. Iz djeda raste palma, koju uskoro moram presaditi. Kad stojimo nad bijelim šljunkom, znamo da ona nije tamo, jer nije ni tu. Naša mala bijela čaplja, ispod šljunka, sva u tajni. Kad ga zovem, razmišljam kako mu ne mogu reći, mili, to nije na meni. Bogu trebaju ljudi poput nas dvoje, kako bi ostao sramežljiv, tih i dostojanstven. Da pije more poput crne i nestane, da njegovu koščicu bacimo u daljinu. Za rođendane ocu poklanjam kanotjere i kolonsku vodu, kažem mu da pazi na sebe, da pije puno vode i da jede džumbir.